Dobar dan, ja sam Ognjena, dobrodošli na moj kanal Umjetnost življenja. Danas ćemo razgovarati o odsustvu savjesti, znači mi smo u našoj seriji o zlu, o klaster bio, tako o antisocijalnom poremećaju i kako smo rekli da je u biti zajednički nazivnik, znači sve osobine ljudi koji su u klaster bio su samo jel, bihevioralna manifestacija odsustva savjesti. Danas želim malo razmotriti tu problematiku odsustva savjesti, jel. Prije nego što krenemo, hvala vam što ste tu i hvala vam što me pratite, hvala vam što odslušate reklame do kraja, hvala vam za sve donacije, hvala vam za super zahvale, znači mali gumb dolje desno. Znači, sva vaša podrška mi puno, mislim, ono, pomaže mi da se mogu u potpunosti posvetiti ovom radu i za to vam od srca hvala. Hvala vam također na svim divnim komentarima, na svim toplim riječima koje dobivam putem maila i hvala vam svima koji radite sa mnom, znači, bilo individualno, bilo putem mojih edukacija. Znači, problematika odsustva savjesti. Znači, kada mi govorimo o odsustvu savjesti, da li mi, pravo pitanje je, govorimo li mi tu o psihijatrijskom poremećaju? Znači, je li to u biti poremećaj? Ili mi govorimo o pravnom određenju? Znači, odsustvo savjesti, šta to znači? Odsustvo savjesti će za rezultat imati da se osoba ponaša kao da ima imunitet na sve i zapravo ne poštuje zakone i slično. Ili zapravo mi govorimo o nečemu trećem. I stvarno problematika odsustva savjesti već u startu zbunjuje. Jer na koji način mi možemo razgovarati o odsustvu savjesti, a da budemo zapravo i precizni i točni i temeljiti? Jer pazite, šta je problem odsustva savjesti? Problem je što je nevidljiva. A jako je moćna, znači ljudi bez savjesti, i ima ih, znači prema istraživanjima mi govorimo o 4% populacije, tako da nije tako strašno, međutim nije ni malo. Jer vi kad gledate neke druge, znači neka druga stanja, neke druge poremećaje koji su u ovom postotku, mnogo se više govori o njima, mada u zadnje vrijeme se govori dosta, jel, upravo i o klaster B, u zlu. Ono što meni osobno ne bih rekla smeta, ali što držim da je zbunjujuće, jel, ali mi ako smo u zlu, mi smo uvijek u tom nekom zbunjujućem elementu, je što imam dojam da se i autori i terapeuti zapravo na neki način libe nazvati stvar pravim imenom, a mi tu zapravo govorimo o zlu. Znači, mi ako govorimo o odsustvu savjesti, mi govorimo o zlu. Ono što je problem je što je odsustvo savjesti nevidljiva. I to je velika ironija, jer mi druge stvari su zapravo vidljive. Mi vidimo ljude, ne znam, mi vidimo različite spol ljudi. Mi vidimo tjelesne karakteristike. Mi vidimo rasu, mi vidimo klasu. Ali odsustvo savjesti ne vidimo. Znači, to je jedan problem, ali šta to dalje znači? Kako mi možemo determinirati radi li se o odsustvu savjesti ili o nečem drugom? Pričali smo, jel, koje su karakteristike koje treba tražiti da bismo analizirali i zaključili radi li se o zlu, radi li se o klaster B-u. Međutim, kako mi determiniramo da osoba nema savjesti osim eksperimentalno? Znači, promatramo kako se osoba ponaša u
datoj situaciji. Međutim, čak i u tom slučaju, znači eksperimentalna metoda, obzirom da se radi o znači ako mene pitate, ako radi se o duhovnoj kategoriji, taman i da mi dođemo eksperimentalnim načinom do zaključka, mi u biti ne možemo biti sigurni i nerijetko bivamo u nevjerici. O čemu govorim? Znači, ako mi pričamo recimo o klaster B roditelju koji, hajde da nije zlostavljanje, koje je vrlo jasno i linearno, ali recimo klaster B roditelj koji zapostavlja svoje dijete. I vi recimo vidite taj jedan uzorak i vi vidite da ta osoba recimo ne ostavlja ručak svom djetetu. Znači to dijete jede, ne znam, junk food ili tako, nešto u tom stilu. Znači zapostavljanje djeteta je neosiguravanje pravilne prehrane, je zapostavljanje djeteta. Međutim, vi kad to vidite, ma koliko je jasno o čemu se tu radi, vi ćete, ako ste osoba sa savjesti, vi ćete biti u nevjerici i postavit ćete pitanje, pa zar je moguće da ta osoba nema savjest? Možda je preopterećena, možda previše radi, možda... Vi ćete probati naći objašnjenje prije nego što donesete taj zaključak i zapravo ćete jako nevoljko donijeti zaključak da ta osoba nema savjest. S druge strane, isto, ako osoba se ponaša savjesno, možemo polemizirati radi li se tu o savjesti ili recimo postoji neki, ne znam, osobni interes, strah od kazne ili slično. O čemu se tu zapravo radi? Recimo, u nekoj obiteljskoj situaciji osoba štiti interes svoje obitelji. Znači, zauzme se za svoju obitelj, obrani interes svoje obitelji. I sad, to se može protumačiti i po nekom defaultu će se protumačiti kao savjesno ponašanje. Međutim, šta ako osoba se tako ponaša i onda to ponašanje upotrijebi prilikom, ne znam, zavođenja budućeg supruga ili supruge i to zapravo upotrijebi kao poene u svoju korist? Je li se onda radi o savjesti ili se radi o nekom osobnom interesu? Šta zapravo ovim primjerima, i ovih primjera je nebrojeno, ali šta time hoću reći? Time hoću reći da je savjest uistinu duhovna kategorija koju ne možemo sa sigurnošću potvrditi. Ne, znači, mi ne možemo potvrditi ni da savjest postoji, ni da ne postoji. Jer se uvijek može naći interpretacija, znači pro ili kontra bilo koje tvrdnje. I to je problem imanja, odnosno nemanja savjesti. I onda stavite to u kontekst da osoba bez savjesti je beskrupulozni manipulator i upravo će beskrupulozni manipulator upotrijebiti ovaj svoj dar da dokaže tvrdnju, bilo znači pro, bilo kontra. I sad vidite koliko su ovo zapravo pitanja koja nadilaze nas. Jel? Međutim, ono što je ipak determinanta koja vam može pomoći ako razmišljate, ako zapravo ste u poziciji postaviti ova pitanja, tražite osjećaj krivnje.
Znači, ljudi bez savjesti, oni u potpunosti nemaju osjećaj krivnje. Znači, vi vidite da ti ljudi, znači, za njih taj osjećaj ne postoji. I to je toliko u biti monstruozno da to potpuno odsustvo krivnje potpuno nadilazi maštu osobe koja ima savjest i koja ima svijest o krivnji. Znači, to je nešto što zapravo ne možete ni zamisliti dok to ne vidite. I to vas ostavlja u nevjerici. To je strašno. Ali vi vidite da te osobe uopće to im je toliko strani koncept kao ja mislim boja osobi koja je rođena slijepa. Znači, onako, šta je to? Razumijete? Tako da, to je možda jedna determinanta koja vam može pomoći uz, znači, taj neki vaš unutarnji osjećaj i neku intuiciju. Jer ja držim da mi u toj duhovnoj razini mi osjetimo kada nešto nije u redu. I to je onaj osjećaj, nešto nije u redu i ne mogu staviti prst na to, ali nešto tu opasno ne štima. Nemojte ignorirati taj osjećaj. Tako da, znači, to su problemi odsustvo savjesti. I pravo pitanje je kako znanstveno izučavati problem koji je u biti većinom moralno, duhovno pitanje. Kako to u praktičnom smislu napraviti? I onda mi ako pričamo da odsustvo savjesti u biti formira antisocijalni poremećaj, pitanje je kome mi tu trebamo pomoći, toj osobi bez savjesti, jer razvidno ima poremećaj, ili osobi koja je žrtva te osobe. Koja je tu žrtva zapravo? Pacijent, jel? Ili osoba koja je uz, znači, pacijenta, znači osobu sa poremećajem ličnosti. Jer pazite, za razliku od drugih psihičkih poremećaja, antisocijalni poremećaj ličnosti uopće ne škodi osobi koja od tog poremećaja pati. Čak možemo polemizirati da na neki način, na određenoj linearnoj razini čak pomogne u životu. Jer vi kad nemate skrupula, vi kad nemate savjesti, vama nije problem činiti nemoralna djela, varati, obmanjivati, krasti. Jer vi nemate osjećaj krivnje. I pazite, to na određenoj razini možemo polemizirati da to ljude stavi u komparativnu prednost, jer nemaju kočnice. Tako da, na neki način izučavanje klaster bija uvijek ostavlja jako puno pitanja. Zapravo, idete izučavati jedno pitanje, to pitanje vama otvori mnogo više pitanja nego što vam zapravo da odgovora. Međutim, pravo pitanje dalje onda biva što bi ta savjest bila i zašto mi imamo savjest? I ako, znači, ljudi bez savjesti potencijalno, jel, mogu biti uspješniji i objektivno gledano na nekim razinama i jesu, znači u onom smislu što Fitzgerald naziva tiranijom slabijih, onda je pitanje otkud nama savjest i koja korist od te savjesti. Jel? Evo, to je nešto, to je možda neka tema za dalje razmišljanje. Hvala vam puno na vremenu, hvala vam na ovom razgovoru, hvala vam što me pratite, hvala vam što slušate reklame do kraja, hvala vam za svu potporu, za donacije, za super zahvale, ovaj mali gumb dolje desno i hvala vam svima na komentarima, dapače iskomentirajte, dopunite
I hvala vam također svima koji radite sa mnom, bilo individualno, bilo u mojim edukacijama. A do sljedećeg razgovora, budite mi zdravo, dobro i veselo. Ćao!